Pričat ćemo samo pozvom i sve prijatno za to tamo drugačije. Vrlo lako ti bi neke stvari izbaviti sa starta. Pa da, djelim se vidom da sam si nakon dugo vremena uzela godišnje na Borujinu. Ne ste vjerovali, kao privatna poduzetnica rekla sam si pred godinu dana, 9. mjesec će biti mjesec za tebe. I sad sam na godišnje moje tijelo, bilo to tijelo mi smirano, i kad biš što mi zbaciti tako, pa trenutno ništa. No ovako, kad sad miš, a pored počinje raditi, kreć, ja stvarno volim se posao, obožavam svoje pacijente, to nije posao, doista volim, jer treba moći držati teške stvari, teške priče, radim sa teškim dijagnozama, radim sa lijepim stvarima kao što je priprema žena za trudnoću, ako nisam ginekolog. Znate što mi izbaci iz takta? Radim, ja sam one man band, znači nemam sestru, nemam nikoga, sve radim sama. Otvaram vrata, javim se na poziv, naravno dok radim, ne javim se na poziv, ali vidim, dok radim, zove me osoba koja treba sad doći na pregled, ja znam ko mi dolazi, vidim po imenu i prezimenu, i mislim, aha, okej, okay. Još jedan od 100 poziva koji mi se desi, kad pacijent kaže, a doktorice, gdje se vi nalazite? U tom trenutku dok nalazi na pregled. Ja govorim, ja sam tamo gdje je moja ordinacija, gdje ste vi? Ja pitam, kako da pomogam, reći gdje trebate doći. Pa tu sam ispred, ali ne znam, ne vidim gdje da dođem, ne znam gdje da pozvonim, a ja lijepo pošaljem poruku i napišem koji kad, gdje je adresa, možete s Google, znači skoro vas dovede, namjerno nemam tabelu ispred uvoza, jer ima razlog zašto to nemam, znači ne može što, pa nije skupo, ne, ne želim da mi svako dođe, nego da se baš potrudim i naći, pa nije teško, kad se čujemo objasniti gdje treba doći, gdje se vi nalazite? E to mi je stvar, ako morate biti jako mirni, možda u tom trenutku pričati s osobom koja ima karcinom i razblakava se, a vi morate ovo reći osobi tu i tu, dođete na to i to mjesto. I sad,